Glava 41. Nema slobodna koji bi ga probudio, a ko će stati predame? Ko mi je prije dao što da mu vratim? Što je god pod svim nebom, moje je. Neću mučati o udima njegovim, ni o sili, ni o ljepoti stasa njegova. Ko će mu uzgrnuti gornju odjeću, k čeljustima njegovim ko će pristupiti? Vrata od grla njegova ko će otvoriti? Strah je oko zuba njegovih. Krljušti su mu jaki štitovi spojeni tvrdo. Blizu su jedna do druge, da ni vjetar ne ulazi među njih. Jedna je za drugu prionula, drže se i ne rastavljaju se. Kad kiha, kao da munja sjeva, a oči su mu kao trepavice u zore. Iz usta mu izlaze lučevi i iskre ognjene skaču. Iz nozdrva mu izlazi dim, kao iz vreloga lonca ili kotla. Dah njegov raspaljuje ugljevlje i plamen mu izlazi iz usta. U vratu mu stoji sila i pred njom ide strah. Udi mesa njegova spojeni su, jednostavno je na njemu, ne razmiče se. Srce mu je tvrdo kao kamen, tvrdo kao donji žrvanj. Kad se digne, dršću junaci i od straha očišćaju se od grijeha svojih. Da ga udari mač, ne može se održati ni koplje, ni strijela, ni oklop. Njemu je gvožđe kao pljeva, a mjet kao truhlo drvo. Neće ga potjerati strijela, kamenje iz prače njemu je kao slamka. Kao slama su mu ubojne sprave i smije se bačenom koplju. Pod njim su oštri crepovi, stere sebi oštre stvari u glibu. Čini te vri dubina kao lonac i more se muti kao u stupi. Za sobom ostavlja svjetlu stazu, rekao bi da je bezdana osjedjela. Ništa nema na zemlji da bi se isporedilo s njim, da bi stvoreno bilo da se ničega ne boji. Što je god visoko, prezire. Car je nad svim zvijerjem.